Dr. Dragan Čović, hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, uoči 20. jubilarnog Mostarskog sajma, danas je primio u posjet predsjednika Crne Gore Filipa Vujanovića, zamjenika ministra poljoprivrede Narodne Republike Kine, Andreja Plenkovića, premijera vlade Republike Hrvatske, te Aleksandra Vučića, novoizabranog predsjednika Srbije. Čović i Vujanović razgovarali su o gospodarstvu te o otvaranju novih radnih mjesta. To mi je da vas mogu pozdraviti ovdje i da sam danas imao čast razgovarati sa gospodinom Filipom Vujanovićem, predsjednikom Republike Crne Gore, prijateljem s kojima evo sve češće imamo mogućnost razmjenjivati stavove, približavati se zajedničkim projektima kad je euroatlantski put u pitanju. Čestitao između ostalog evo i završni čin ili sami završetak čina prijema i formalizacije članstva u NATO savezu za Crnu Goru. Će ovaj jubilarni sajam privrede u Mostaru biti nova potvrda snažne ambicije Mostara i ovog dijela Bosne i Hercegovine da sarađuje i dobre promocije svih onih koji ovdje dođu. Biće u prilici da pokažu šta imaju, šta nude i na koji način projektuju svoju privrednu saradnju. Zato me raduje da sam ovdje i raduje me da je ovo jedan novi doprinos boljoj ekonomskoj saradnji dvije države. Na jubilarnom 20. međunarodnom sajmu gospodarstva Mostar 2017 sudjelovat će brojno kinesko izaslanstvo. Dr. Čović se zahvalio zamjeniku ministra poljoprivrede Narodne Republike Kine na potpori koju Narodna Republika Kina pruža Bosni i Hercegovini. Andrej Plenković i Dragan Čović zaključili su kako će Međunarodni sajam gospodarstva doprinijeti daljnjem jačanju gospodarske suradnje dviju zemalja. U ovom kratkom razgovoru ćemo razbijati termin, kratko smo samo prošli na ključne teme, a vjerujem da ćemo već od sutra moći poslati jednu dosta dobru poruku iz Mostara, iz Hercegovine, iz Bosne i Hercegovine, da političke teme na neki način ostanu u sjeni gospodarstva. I u tom duhu ja želim da provedem ovih 5-6 dana našeg Mostara. Zadovoljstvo mi je danas biti u Mostaru i sutra u ime Hrvatske kao zemlje partnera biti jedan od uvodnih govornika na otvaranju sajma njegovog 20. izdanja. Uvjeren sam da će i ovaj sajam pridonijeti daljnjem jačanju gospodarske suradnje, trgovinske razmjene i ulaganja hrvatskih kompanija u Bosnu i Hercegovinu. Ono što također očekujem da tijekom boravka ovdje u Mostaru večeras i sutra vodimo razgovore i o europskom putu Bosne i Hercegovine. To je tema za koju, kao što i sami znate, se Hrvatska intenzivno, snažno zalaže. To je tema koju redovito otvaram na Europskom vijeću sa kolegama, šefovima država vlada Europske unije, kao i svi članovi moje vlade u njihovim formatima, naši zastupnici u Europskom parlamentu. Novoizabrani predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istaknuo je kako su stabilni i dobri odnosi interes dviju zemalja i regije. Izrazio je zadovoljstvo zbog lijepog povoda zbog kojeg je i doputovao u Mostar, a to je sajam gospodarstva. Ta vrsta ekonomske suradnje rekao bi od izuzetnog značaja za sve nas u regionu. Razgovarali smo i o srpsko-hrvatskim odnosima sveukupnim, o odnosima u Bosni i Hercegovini, odnosima u regionu. I uz sve probleme čini mi se da smo našli mnogo toga zajedničkog i razumevanja i čini mi se sličnog sagledavanja važnih pitanja za deo sveta u kojem živimo i dogovorili smo da tu saradnju napređujemo. I pazite, kad vam neko učini tu čast da dan nakon izbora bude u Mostaru, kao prvi izlazak iz svoje zemlje, jasno je koliko je to zadovoljstvo i meni sreća. Razgovarali smo o prijatelji, o mnoštvu tema koje opterećuju i čitavo naše područje, primarno Bosne i Hercegovine. Želio sam upoznati dosta sa odnosima Bosne i Hercegovine, sa zastojima koje imamo, ali i našom željom da idemo evropskim putem, da pokušamo stabilizirati odnose, a istovremeno ostvariti apsolutnu jednakopravnost tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine. Predsjednik vlade Republike Hrvatske sastao se sa članovima predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Na sastanku se govorilo o svim otvorenim pitanjima koje imaju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Naime, govoreno je o promjeni izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, europskom putu Bosne i Hercegovine i odluke suda u Strasburu, zbog kojeg sugerira vrlo jasno da se riješi pitanje izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i odlučivanje u Domu naroda. Nakon sastanka s predsjedništvom Hrvatskog narodnog sabora, Plenković se sastao s pojedinim predsjednicima županijskih vlada u Bosni i Hercegovini.